Dobar dan i dobrodošli na današnju preskonferenciju Centara civilnih inicijativa na kojoj ćemo predstaviti rezultate rada monitoringa vlade i skupštine Zapadno-Hercegovačke županije za razdoblje od 1.1. do 31.3.2015. godine. Ja sam Darko Marić, novi koordinator za medije pri Centru civilnih inicijativa područni ured u Mostaru, a danas sa mnom je kolegica Vesna Milas iz monitoring tima CCI-a. Prvi kvartal 2015. godine je protekao u konačnom imenovanju nove vlade Zapadno-Hercegovačke županije. 115 dana od općih izbora pa do imenovanja nove vlade trebalo proteći kako bi se dobila nova vlada, a pokazatelj takvog kasnog dobivanja nove vlade su međustranački sukobi koji se događaju na svim razinama vlasti, pa tako i na onim nižim županijskim, odnosno kantonalnim. Čak i tamo gdje zato nije apsolutno bilo nikakvog razloga u Zapadno-Hercegovačkoj županiji, proces dobivanja vlasti je trajao predugo i ne onom dinamikom kojem bi bilo potrebno kako bi se problemi i interesi građana stavili u prvi plan. Ni apsolutna dominacija zastupnika jednog političkog subjekta, kao ni činjenica da je za mandatara nove vlade izabran predsjednik iz prošlog saziva vlade, nije pomogla da se imenovanje završi odmah po proglašenju izbornih rezultata, kakav je običaj u takvim situacijama u modernim i razvijenim demokracijama, odnosno demokratskim zemljama. Ovdašnji političari se ponašaju kao da ih pobjeda na izborima iznenadi, pa umjesto da nakon službenog proglašenja izbornih rezultata dočekaju sa pripremljenim proračunskim, programskim i kadrovskim križaljkama, oni tek prionu na sami posao po proglašenju samih rezultata. O interesima i potrebama građana, nažalost, se jako malo govori, tako da početak novog mandata u Zapadno-Hercegovačkoj županiji guši onaj neophodni optimizam koji nam je potreban kako bismo krenuli naprijed. Nakon ovog samog uvoda poslušat ćete rezultate rada županije i vlade Zapadno-Hercegovačke županije za navedeno razdoblje, a kolegica Vesna Milaš će krenuti sa Skupštinom Zapadno-Hercegovačke županije za ovaj navedeni kvartal. Novi saziv Skupštine županije Zapadno-Hercegovačke ni nakon 5 mjeseci od izbora nije završio svoj proces konstituiranja. Naime, Skupština županije Zapadno-Hercegovačke ni do isteka prvog kvartala 2015. godine, zapravo ni do današnjeg dana, nije imenovala do predsjedavajućeg Skupštine iz reda srpskog naroda. Ovo je višegodišnji problem, čije rješenje iziskuje izmjene i dopune poslovnika o radu Skupštine županije Zapadno-Hercegovačke, te njegovo usklađivanje sa Ustavom. Skupština županije Zapadno-Hercegovačke inzistira na tomu kako je ovo isključivo pravni problem i najavljuje njegovo skoro rješavanje, a mi podsjećamo kako je ovaj problem postojao i da smo na njega ukazivali cijeli prošli mandat. Skupština županije Zapadno-Hercegovačke je prigodom usvajanja 2 najvažnija dokumenta za svoj nesmetan i efikasan rad nastavila lošu praksu prethodnog mandata tako što program rada nije usvojila u poslovnikom određenom roku, a prekršila je zakon o proračunima Federacije Bosne i Hercegovine. Program rada Skupštine za 2015. godinu nije se uopće našao na dnevnom redu sjednica Skupštine u izvještajnom razdoblju, što znači da je prekršen poslovnik o radu Skupštine koji precizno definira obvezu kako se program rada za određenu godinu donosi prije kraja prethodne. Iako je proračun za 2015. godinu usvojen prije isteka odluke o privremenom financiranju za razdoblje siječanj-ožujak 2015. godine, prekršen je kao i ranije godina zakon o proračunu Federacije Bosne i Hercegovine koji nalaže usvajanje proračuna za narednu godinu do isteka tekuće godine. Struktura proračuna govori o ozbiljnosti problema s kojim se suočava Županija Zapadno-Hercegovačka. U 2015. godini planirana sredstva za otplatu duga iznose 5.308.000 konvertibilnih maraka, što je u odnosu na 2014. godinu povećanje za 1.058.000 konvertibilnih maraka. S tim što ističemo da je ukupan dug sa 31. prosincem 2014. godine iznosio 22.234.755 konvertibilnih maraka. Izdaci za bruto plaće i naknade iznose oko 60% ukupnog proračuna za ovu godinu. Proračun znači nema razvojni karakter i predviđa ozbiljno stimuliranje razvojnih projekata i značajnija ulaganja u realni sektor. Jedan od ozbiljnijih problema je donošenje proračuna na netransparentan način. Usvajanje proračuna u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj
ponovno išlo po skraćenom postupku i nije se dosljedno pridržavalo odredbi zakona o proračunima Federacije Bosne i Hercegovine. S druge strane, proračun se usvaja bez javne rasprave u kojoj bi se interesnim skupinama, sindikatima, nevladnim organizacijama, znači građanima uopće, omogućio utjecaj na njegov konačni sadržaj. Međutim, početak 2015. godine za Skupštinu Županije Zapadno-Hercegovačke nosi pozitivne pomake koje otvaraju put nadi da bi rezultati aktualnog saziva mogli biti bolji od onih u prethodnom sazivu. Uporedimo li realizaciju mjera koje je aktualni saziv ostvario u prva tri mjeseca prve godine svog mandata sa realizacijom ostvarenom u odgovarajućem razdoblju po godinama prethodnih mandata, dolazimo do podatka kako je trenutni saziv realizirao više mjera nego prethodni u prvim tromjesečima svih godina mandata ukupno. Realizacija zakona u prva tri mjeseca 2015. godine u odnosu na prva tromjesečja prethodnog mandata bolja je za sve godine osim posljednje 2014. godine, kada su u potpunosti realizirana četiri zakona, dok su u prvom tromjesečju 2015. godine u potpunosti realizirana tri, a djelomično, odnosno u nacrtu, jedan zakon. Također, transparentnost rada Skupštine je na zadovoljavajućoj razini. Sjednice se najavljuju putem službene web stranice Skupštine, a nakon održavanja sjednice objavi se informacija. Materijali se dostavljaju mailom, a za dodatne točke dnevnog reda budu podijeljeni na samoj sjednici. Sjednice su otvorene za javnost. Neposredno nakon sjednice dostupan je i tonski zapisa iste. U materijalima za sjednicu dostavljaju se i odgovori na zastupnička pitanja. Web stranica se povremeno dopunjuje, a potrebno ju je sadržajno unaprijediti. Na istoj se pored najava i pregleda sa održanih sjednica najavljuju i sjednice povjerenstava. Međutim, zapisnici se uopće ne objavljuju na web stranici. Postojeći poslovnik o radu Skupštine ne osigurava dovoljnu učinkovitost, transparentnost i efektivnost rada Skupštine, a ni poštivanje ustavne odredbe o ravnopravnosti konstituiranja konstitutivnih naroda. Pored toga što postoji potreba žurnog usklađivanja poslovnika o radu Skupštine sa Ustavom Županije Zapadno-Hercegovačke, po pitanju procedure imenovanja do predsjedavajućeg Skupštine iz reda srpskog naroda, ovaj dokument treba nadograditi tako što će se u njega unijeti rokovi periodičnog izvješćivanja o realizaciji godišnjeg programa rada, obvezno revidiranje programa rada u slučaju njegovog neispunjavanja, definiranje vremenskog roka u kojem zakon mora završiti svoju parlamentarnu proceduru, obveza održavanja sjednica barem jednom mjesečno, usvajanje zapisnika sa prethode na sljedećoj sjednici Skupštine itd. Prije nego što pređemo na predstavljanje rezultata monitoringa rada vlade, konstatiramo kako su za rezultate pokazane u prvom kvartalu odgovorne dvije vlade. Vlada u takozvanom tehničkom mandatu, koja je funkcionirala tijekom siječnja 2015. i nova vlada imenovana početkom veljače. Također, konstatiramo kako novu vladu Županije Zapadno-Hercegovačke možemo promatrati kao vladu kontinuiteta, s obzirom da osim što je HDZ bio okosnica jedne i druge vlade, predsjednik vlade je ostao isti, a još dva ministra iz prethodne vlade su zadržala svoja mjesta, što znači da je trećina vlade identična. A to samo dodatno naglašava pitanje, zašto se na imenovanje nove vlade u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj moralo tako dugo čekati? Jedina suštinska razlika u odnosu na prethodnu vladu je zapravo u tomu što u vladi više nema dva ministra iz HDZ-a 1990, nego je vlada jednostranačka. Čak je i broj žena u vladi ostao isti i zanimljivo, na čelu su istih ministarstava kao i u prethodnom mandatu. A sada će, evo Darko, preći na izvješće o radu vlade. Nakon što smo čuli rezultate monitoringa rada Skupštine, predstavit ćemo glavne nalaze koji se odnose na rad vlade u prvom kvartalu 2015. godine od 1.1. do 31.3.2015. U samom početku bitno je kazati kako su rezultati vlade za postojeće vremensko razdoblje prilično skromni. Naime, vlada Županije Zapadno-Hercegovačke u prvom kvartalu 2015. godine ostvarila drugi najlošiji rezultat u posljednjih 5 godina, odmah iza prvog kvartala 2011.
činjenično kazano, samo 9 sati optimalnog, odnosno efektivnog rada i samo 37 utvrđenih mjera. Uspoređujući ovaj broj realiziranih zakona u razdoblju 1.1. do 31.3. sa sličnom razdoblju u prethodnim mandatima, valja kazati da dolazimo do podatka kako je manje zakona nego u prva tri mjeseca 2015. usvojeno 2011. godine. Naime, utvrđene su samo 3 zakona. I nova vlada Županije Zapadno-Hercegovačke, umjesto da nakon usvojene vlade odmah krene sa realizacijom osnovnih problema, bitnih i vitalnih problema svakog građanina i žiteljina ove županije, ona se više bavi i većinu svog vremena je posvetila kadrovskim pitanjima. Analizirajući mjere koje vlada Županije Zapadno-Hercegovačke razmatrala u ovom razdoblju, vidljivo je kako je najveći broj mjera odnosi se na rješenja, ukupno njih 35%, a koji se tiču razrješenja i imenovanja. U kontekstu smatramo kako je bitno stvoriti javne rasprave na ovu temu, zakonski usaglasiti i regulirati ovu materiju, koja će ograničiti utjecaj stranaka da biraju svoje predstavnike na radna mjesta i smanjiti broj radnih mjesta na koji stranke mogu postaviti svoje ljude. Sadašnje stanje na kojem se nagotovo na svim radnim mjestima nalaze stranački podobni, a ne sposobni kadrovi, stvara neprihvatljiv i višestruko štetan efekt. Vlada Županije Zapadno-Hercegovačke nastavlja lošu praksu iz prethodnog mandata u kontekstu usvajanja godišnjeg programa rada. Vlada u kontinuitetu ne donosi godišnje programe svog rada sukladno poslaničkim rokovima, a u ostalima ih nije donosila uglavnom sa takvim zakašnjenjem, pa recimo za program 2009. godinu je usvojen tek 31.7.2009. godine. Sukladno navedenim, program rada Vlade Županije Zapadno-Hercegovačke za 2015. uopće nije razmatran na sjednicama u promatranom razdoblju. Također je vlada kasna sa realizacijom svojih obveza u svezi proračuna. Naime, vlada Županije Zapadno-Hercegovačke utvrdila je prijedlog proračuna za 2015. godinu tek 19.3. tekuće godine, čime je prekršen zakon o proračunima u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji prepisuje, citirajući, nakon razmatranja od strane vlade, premijer podnosi prijedlog proračuna za sljedeću godinu parlamentu, najkasnije do 1.1. tekuće godine za sljedeću fiskalnu godinu. Kada govorimo o transparentnosti rada županije vlade Županije Zapadno-Hercegovačke, ona je na prihvatljivoj razini, ali s prostorom za značajna poboljšanja. Sjednice se najavljuju putem službene stranice, zapisnici nakon istih sjednica budu netom odmah objavljeni i usvojeni te dostavljeni električnom poštom. Web stranica se periodično ažurirano smatramo kako bi se sadržaj iste trebao unaprijediti, a kada govorimo o zahtjevima upućenih od strane centara civilnih inicijativa, moramo kazati kako se to možemo svrstiti pod domenu negativnosti, jer nismo na vrijeme do iznošenja ovog izvještaja dobili sve odgovore na one upite koje smo mi poslali različitim ministarstvima, odnosno različitim resornim ministarstvima ove županije. Županija Zapadno-Hercegovačka kao i ostatak države ima ozbiljnih problema čijem rješavanju vlada što prije treba i mora pristupiti. Na kraju 2014. godine dobili smo podatak od Federalnog zavoda za statistiku da je ukupan broj zaposlenih osoba evidentiran u brojci od 16.608, a broj nezaposlenih je dosegao skoro 11.000. Drugi podatak koji također ne ide na ruku građanima Bosne i Hercegovine je taj da je prosječna plaća za 2014. godinu ove županije iznosila 763 konvertibilne marke, što je manje od prosjeka na razini federacije. U Županiji Zapadno-Hercegovačkoj ima i pozitivnih primjera, samo što oni nažalost nemaju velike veze sa vlašću, odnosno sa vladom. Naime, ova županija je pored Tuzlanskog kantona jedna od rijetkih županija u Bosni i Hercegovini koji ima pozitivan prirodni priraštaj i unatoč tomu što je odnos vlasti i institucija ove županije prema rodiljama ocjenjen kao maćehinski, prirodni priraštaj još uvijek raste. Naime, naknade se ne isplaćuju, odnosno isplaćuju se sa višemjesečnim zakašnjenjem, dok je, kako smo već spomenuli, ovaj kanton, jedan od kantona koji ne isplaćuje dječji doplatak i ima ozbiljnih oblika stimuliranja nataliteta i ostanka mladih u ovom kantonu, nema apsolutno ništa. Za sami kraj bitno je kazati, a na fonu onoga što je kolegica Milas kazala o strategiji razvoja koja je usvojena i predstavljena,
da županijska vlast pred sobom ima ozbiljne planove, čija realizacija iziskuje ozbiljan, odgovoran i transparentan rad, a isti će centri civilnih inicijativa pratiti u tom navedenom razdoblju. Strategija razvoja, naime, planirana je da do 2020. godine svi mogući zakonski akti koji su u nadležnosti županije usaglase se sa aktima Europske unije i da se izvrši test utjecaja tih propisa na manja i srednja poduzeća. Za isto vremensko razdoblje do 2020. godine planirano je povećanje uvoza na 500 milijuna konvertibilnih maraka te ulaganje najmanje 20 milijuna konvertibilnih maraka u nove investicije. Do 2017. godine se planira povećati ulaganje sredstava iz Europske unije i sličnih financijskih fondova kako bi se 30% samog proračuna moglo upravo svesti na ta sredstva. Iz tih sredstava bi se otvorila nova radna mjesta, poticao bi se razvoj turizma te ostanak mladih ljudi u ovoj županiji i do 2015. godine se planira pripremiti i prijaviti najmanje 40 projekata godišnje, a razvojna mreža bi trebala biti uključena u najmanje njih 20. Kao što smo i kazali, planovi su i više nego dobri. Ono što je bitno da se sa riječi pređe na djela, jer će se efikasnost, učinkovitost ove vlade mjeriti uspjesima koji oni ostvare na terenu, odnosno u realnom vremenu i odnosu prema građane i Bosne i Hercegovine, a posebice ove županije, jer o njoj danas razgovaramo.